Majstore, jeste li dobro? Stigla je. Bog Bubamaro. Znam da niste željeli da je opet dovedem, ali morate vidjeti što je otkrila. Pokaži mu, Marine. Ja bila sam ovdje. Pa mi smo se sreli ranije. Vi ste iscijelitelj koji je pomogao Tiki. Znači, vi zapravo niste veterinar? Ne baš. Bio je to tvoj prvi dan u školi i taj susret nije bio slučajan. Marinette, ti si uvijek spremna pomoći drugima. Tog dana, tog trenutka, znao sam da ćeš biti fantastična Bubamara. Ali, tko ste vi? Majstor Fu je posljednji poznati član reda čuvara. Čuvara Mirakulusa. Ja sam Waze, Kwami Majstora Fua. Drago mi je što smo se upoznali, Marinette. I meni. Mi čuvari zaduženi smo štititi i raspodjeljivati Mirakuluse za dobrobit čovječanstva. Odabrani smo u djetinjstvu i trenirani godinama, posebno za ovu misiju. Kad smo bili puno mlađi, ja sam napravio grešku. Hram čuvara je uništen. Sve zbog mene. Tog dana su izgubljena 2 Mirakulusa. Leptir i Paun. Zauvijek je nestala i drevna knjiga čarolija. Ali ovdje su samo crteži starih superjunaka i gomila čudnih simbola. Nisu čudni čuvarima. U ono vrijeme nisam ih imao prilike čak niti pogledati, ali dovoljno sam obrazovan kako bi ih djelomično mogao dešifrirati kod. Na ovim stranicama ispisane su čarolije koje Bubamari i Crnomačku mogu dati sposobnosti o kojima ništa nismo znali do sada. Očito je, ova knjiga je neprocjenjiva. Zašto si uzeo knjigu? Ja samo sam htio saznati što kriješ iza tog portreta koji je toliko važan. Ti nikad mi nisi pričao o tome. Namjeravao sam ti je vratiti, kunem se, ali onda sam je izgubio. Kako ti mogu ponovno vjerovati, Adriane? Oprosti, nabavit ću ti drugi primjerak. Jedinstvena je. Ta knjiga je izvor mog nadahnuća. To nisam znao. Zapravo ne znam skoro ništa o tebi, oče. Nećeš se vraćati u školu. Opet ćeš se školovati kod kuće s Natali. Oduvijek sam vjerovao da onaj koji posjeduje ovu knjigu čarolija ima Paunovi Leptirov Mirakulus. Hoćete reći, tko god posjeduje knjigu čarolija može biti leptir noći? Kako si otkrila ovu knjigu, Marinette? Našla sam je na klupi u parku, blizu škole, eto. Znači, nisi vidjela čija je? Ne, nisam. Kakva šteta! Na trenutak sam pomislio da ćemo otkriti identitet Leptira noći. To bi bila prilika da ga porazimo. Mogla bih to istražiti ako želite. Ali moraš biti veoma oprezna, Marinette. Ako uspiješ, možda ćeš se naći licem u lice s Leptirom noći. Biću vrlo oprezna, obećavam. A zašto si lagala majstoru Fu? Nisam mu mogla reći da je Adrian taj koji je imao knjigu. Adrian ne može biti leptir noći. Aj, što ako je? To bi značilo da sam ludo zaljubljena u super slikovca. To ne može biti. Ja borila bih se s njim i... Smiri se, Marinette. Sigurna sam da postoji objašnjenje. Moram otkriti istinu. Znaš li gdje ćeš naći Adriana? Raspored tog momka znam napamet. Idemo! Ne vidim ga. Nešto nije u redu. Adrian ne propušta satove mačevanja. O, ne! Ovo je užasna tragedija! A što je njoj? Adrian više nikada neće doći u školu. Nikada! Otac ga je kaznio. Doživotno. Što? Zašto? Jer je izgubio neku jako važnu knjigu koja pripada njegovom ocu. Njegovom ocu? Da, jer uplašila sam se da je nešto ozbiljno. Mislim, da, naravno ozbiljno je, ali nije kao da je bolestan ili tako nešto. Znate, to možemo ispraviti, zar ne? Pa nećemo samo stati tu. Znači, to nije Adrianova knjiga, već njegovog oca. Adrian nije leptir noći. A znala sam. Adrian u sebi nema trunku zlobe.
Iako, Nino tvrdi da je Adrian uzeo knjigu bez očeve dozvole. Pa, vjerojatno ima dobar razlog za to. Svjesna si da bi prema majstorovoj teoriji Adrianov otac mogao biti leptir noći. Ma nema šanse, nemoguće. Ekscentrični umjetnik koji nikad ne izlazi iz kuće. Tajanstven, veoma inteligentan, ali hladan. Čak i prema sinu. Ovo je dobar trak, Tiki. Molim te, budi oprezna, Marinet. Hoću. Tiki, točke van! Ha! Maca ti je pojela jezik, ostavi poruku. Crni mačku, mislim da znam tko je leptir noći. Dovuci svoje brkove ovamo. Što ćete učiniti bez knjige? Znaš gdje ovo stoji. Gledaj s vedrije strane. Tvoj otac je mogao saznati za mene. Dobro je što kvami ne mogu biti snimljeni ili fotografirani. Ti fotografi ne shvaćaju što propuštaju. Moram pronaći tu knjigu, inače mi neće dopustiti da se vratim u školu. Da se vratiš u školu? Jesi li lud? Nema zadaća ranog ustajanja. Trebamo proslaviti. Hej, znam. Ovaj djelić sam nazvao El Plego. Sazrijeva već 999 dana. Što je to? Tvoj otac je veoma zauzet. Zar Adrian ne bi trebao vježbati klavir? Osjećam gnjev oca koji je izdao sin. Kako lak plijen za moga kumu. Ostani blizu, mali moja kuma. Krila tame, van! Zašto je Akuma još uvijek ovdje? Kako bih zavarao, moram postati netko drugi. Ne razumijem, gospodaru. Nuru, ja te se odričem. Što? Samo privremeno. Doleti, mali moja kuma, i izopači me. Od sada sam kolekcionar. Moja knjiga nadahnuća mi je oduzeta. Zato ću napraviti novu. I kad smo već kod toga, možda pokupiti Miraculous ili 2. Moj otac je ljud zbog mene. Neće mi oprostiti dok ne pronađem tu knjigu. Trebam li te podsjetiti da si sad u kazni? Adrian je, ali crni mačak nije. Fleg, šape van! Oj, au! Crni mačku, mislim da znam tko je leptir noći. Dovuci svoje brkove ovamo. Wow, izgleda da će knjiga čarolija morati pričekati. Natali, ti ćeš biti prva od mojih mnogih nadahnuća. Gospodine Agnes! Zvaćeš me kolekcionar. Adriane, imam sjajnu kolekciju koju ti želim pokazati. Dičica! Ne dajte se smesti, ovo su vijesti, a ja sam Nadija Šabat.
S obzirom da je nestala knjiga koja je ispunjavala moj život, upotrijebit ću vaš život da ispunim novu knjigu. Stanovnici Pariza! Najveće nadahnuće bit će zatočenje Boba Mare i Crnog mačka na ovim stranicama zauvijek! Crni mačku, što si učinio? O, tu si. Jesi li dobio moju poruku? Da, i jedva čekam saznati više, bubotektivko. I tko je osumnjičeni? Gabriel Agrest. Znaš, onaj modni dizajner. Imaš li dokaza? Ne mogu ti reći. Znači, trebao bih samo prihvatiti to? Samo mi moraš vjerovati, ali sve se uklapa. Gabriel Agrest tajanstveni je čovjek koji nikad ne napušta kuću. I pazi ovo, pogledaj logo njegovog brenda. Leptir? Jesi li dobro, crni mačku? Vrijeme je da saznamo istinu. Moj plan savršeno funkcionira. O, a što se ovdje dogodilo? Izgleda da je neko imao napad bijesa. Jesi siguran da si dobro? Da, nastavimo dalje. Ima sina, idemo u njegovu sobu da provjerimo je li sve u redu s njim. Gdje je Gabriel Agrest? Nema više Gabriela Agresta, ovdje je samo kolekcionar. Nećete moći pobjeći. Čekaj! Lijep primjerak, zar ne? Akuma je sigurno u toj knjizi. Da, ali ako je dodirnemo, nestaćemo. Talisman! Pedala? Nemam pojma što da učinim s ovim. Moramo nekako Buba Maro i Crni mačku, vi ćete biti remek djela u mojoj novoj knjizi nadahnuća. Moja kolekcija raste. Ne! To onda znači da Gabriel Agrest ne može biti leptir noći čim je akumatiziran. Tebi je pretvorba Agresta u kolekcionara dobra vijest. Kako to da sin Gabriela Agresta nije kod kuće? Možda ga je kolekcionar već zarobio. Misliš da bi to učinio svom sinu? Ne možete pobjeći od mene. Što ako u njegovoj knjizi nema više stranica? Ali prije nego što vas uvjekovječim, dopustite da uzmem vaše mirakuluse za leptira noći. Crni mačku, treba mi municija! Što? Upotpunit ćemo njegovu kolekciju! Vrlo pametno, Ljupka damo, genijalno! Manje priče, više djelovanja! Kataklizma! Spreman, crni mačku! Za tebe sam uvijek spreman, Ljupka damo! Ajde! Nema više municije!
Već je ispunjena. Moja knjiga! Ne! Miraculous Bubamara! Dosta zlodjela za tebe, mali Akuma. Iz opača nećeš biti! Moj si. Zbogom, mali leptiru. Bomb! Jesi li dobro, gospodine? Crni mačku, Bubamaro, što mi se dogodilo? Leptir noći vas je akumatizirao, ali ne brinite, sad je sve gotovo. Hvala ti, hvala vam oboma. Adriane, gdje je moj sin? Vjerojatno se skriva. Crni mačak je u pravu, inače bi se vaš sin pojavio ovdje. Ništa mu se ne smije dogoditi, on mi je sve. Uskoro ćemo se preobraziti. Doviđenja, gospodine. Ne brinite, gospodine, siguran sam da je vaš sin na sigurnom. Vidimo se uskoro. S obzirom da je Gabriel Agrest akumatiziran, onda nikako ne može biti leptir noći, zar ne? Vjerojatno je tako, ali kako si saznala da je Gabriel Agrest vlasnik knjige Čarolija? Prvo sam mislila da knjiga pripada sinu Gabriela Agresta, Adrianu. Vidjela sam da je drži u školi prije nego što ju je ukrala djevojka i ti ju je uspjela vratiti nazad. I tek sam vas bila upoznala, pa nisam znala mogu li vam to reći. I eto ga. Uplašila si se da je leptir noći zapravo onaj kojeg najviše voliš. Što? Ne, a kako ste vi saznali? Mislim, ja ga uopće ne volim. Dobro. Da, Adrian je divan. Ne bih mogla podnijeti da je on super zlikovac. Znaš, Marinette, ako želimo biti jači od leptira noći, morat ćemo vjerovati jedno drugom. Ma znam, ali Adrian se neće vratiti u školu jer mu ja ne mogu vratiti knjigu. Nikad ga više neću vidjeti. Ne postoji problem koji se ne može riješiti, Marinette. Ovi moderni izumi su stvarno nevjerojatni. I kad je Adrian spustio knjigu i otišao, htjela sam zaviriti, znate, i mislila sam da je to portfolio s mnogo njegovih fotografija, jer on je tako sladak. Ali, to ste već znali. Uglavnom, uplašila sam se da će me vidjeti kako buljim u njegovu knjigu i sagrala sam je u svoju torbu i znam da je to bilo glupo i zaista mi je žao. Shvaćam. Ti si jedna od obožavateljica? Obožavateljica? Da, to je prava riječ. Nećete mu ništa reći, zar ne? Hoćete ga pustiti da se vrati u školu? Pa s obzirom da nije izgubio moju knjigu, već si je ti posudila. Da, hoću. Hvala vam! A mogu li vas nešto pitati? Prelistala sam knjigu i stvarno je fantastična. Ilustracije legendarnih heroja su zaista super inspirativne. A gdje ste je nabavili? Pronašao sam ju na putovanju sa mojom suprugom. Nikad nisam vidio drugo izdanje. Onda imate sreće što je posjedujete. To što si učinila za Adriana je baš hrabro. Hvala, Tiki. Najvažnije od svega je to što će Adrian moći izaći iz kuće. Oprosti što sam se naljutio zbog knjige. Nisam je smio uzeti bez tvoje dozvole. Ta je knjiga posljednji dar koji sam dobio od tvoje majke prije nego što je nestala. Od nje mi je ostala samo ova knjiga. I ti. Ali znam da ne mogu držati knjigu ni tebe zauvijek zarobljene u kući. Znači li to da se mogu vratiti u školu? Hvala ti, oče. Ali ako ste već imali kopiju knjige, zašto ste se uopće mučili? Učinio sam što sam morao kako bih sačuvao tajnu.
Sretan si što me opet vidiš? Na usluzi, gospodaru. Nuru, krila tame, van! Bubamaro, crni matku, zamalo ste saznali tko sam, ali sad sam manje sumnjiv nego ikad prije. Od danas me ništa neće spriječiti da uzmem vaše Mirakuluse i ostvarim svoju najveću želju. Jedino što trebam učiniti je pričekati svoj sljedeći plijen.